Sada ćemo vidjeti, imamo nekoliko zahtjeva za stankom. Prva kolegica Glasovac, Puljak i kolegica Benčić. Kolegica Selak Raspudić. Vidio sam vas sada, mislim, nema nikakvog. Nema diskriminacije. Što? Dizala je ruku odmah. A dobro, ne znam, evo, onda... Sve jedno. Da. Sve jedno. Evo, krenite, kolegice Glasovac, izvolite. Kolega Troskot, molim vas, isključite se. Hvala vam lijepo. Poštovani gospodine predsjedniče, tražim stanku u ime kluba SDP-a kako bih još jednom ukazala na važnost donošenja izmjena Kaznenog zakona. Klub zastupnika SDP-a ovim zakonom predlaže da se spolno uznemiravanje goni po službenoj dužnosti. Zašto? Zato što u postojećem zakonu žrtva spolnog uznemiravanja može isto prijaviti u roku od 3 mjeseca. Ako to nije učinila u roku od 3 mjeseca, može samo sjesti i plakati. Mnoge su žene u situaciji da nisu spremne prijaviti to nasilje. Studentice su na fakultetima, zaposlenice su u tvrtkama i možda im veže se uz prijavljivanje nasilja i strah od egzistencije. Strah od završetka fakulteta, strah od gubitka posla. Pokazalo se da ovakvo normiranje zakona ne ide u korist žrtvama nasilja i zato to moramo mijenjati sad i odmah. Utoliko više što se u Hrvatskoj i u regiji pojavio snažan pokret gdje se žene međusobno ohrabruju da prijave nasilje. I što će se dogoditi ako danas ne usvojimo ovakav zakon? Dogodit će se to da sve one studentice, sve one radnice, sve one kućanice, sve one žene koje trpe seksualno nasilje, ako to ne učine tu prijavu u roku od 3 mjeseca, to će otići u zastaru. Za njih šanse dostojanstva, gonjenja zlostavljača naprosto nema. Stoga ja još jednom apeliram na vas. Nije više vrijeme za deklarativnu podršku žrtvama. Prethodnih smo mjeseci čuli, prijavite, pomoći ćemo vas. Danas je dan kada odlučujemo o sudbini tih osoba. Želimo pokazati i poslati vrlo jasnu poruku da smo uz te žene, da razumijemo njihovu patnju, da im želimo pomoći. Ne više samo riječima, nego i djelima. Ovo nije pitanje ljevice, desnice ili centra. Ovo je pitanje poruke društva prema žrtvama nasilja i prema nasilju općenito. Ne okrećite leđa žrtvama. Molim vas, glasite za ovaj lijepa zakon i ne okrećite leđa žrtvama. Hvala lijepa, stanka je odobrena. Kolegice Puljak, izvolite. Poštovani, tražim stanku u ime kluba Centra i GLAS-a kako bi također još jedanput ukazala na važnost donošenja izmjena Kaznenog zakona. Kroz raspravu smo vidjeli da se 151 zastupnik slaže s potrebom donošenja ovih izmjena, da se slažu s potrebom da se pomogne žrtvama seksualnog nasilja, da nemaju ništa protiv izmjene ovog dijela Kaznenog zakona. I zbog toga apeliramo, dakle nije nam odgovoreno na pitanje koja je šteta da mi ovaj zakon, ovu izmjenu sada donesemo, a onda u drugom koraku donesemo sve ostale potrebne izmjene ovog zakona kako bi dodatno pomogli i ojačali zaštitu žrtava seksualnog nasilja. Nemojte okrenuti leđa žrtvama. Stanka je odobrena, sada je na redu kolegica Benčić, izvolite. Zahvaljujem se. Poštovane kolegice i kolege, prvenstveno kolegice, tražim ovu stanku u ime kluba Zeleno-lijevog bloka kako bismo zapravo još jednom razmislili za što ćemo ili za što nećemo dići ruku pri izglasavanju ovog prijedloga izmjene Kaznenog zakona i da li ćemo ili nećemo okrenuti leđa žrtvama. Argumentacije koje smo čuli od strane HDZ-a da kao jedan od razloga zašto neće prihvatiti ovaj prijedlog zakona jest taj da već radi radna skupina i da će radna skupina donijeti sve potrebne izmjene Kaznenog zakona. Međutim, taj argument ne stoji.
iz jednostavnog razloga što mi znamo da će ta procedura trajati vrlo vjerojatno većinu ove godine, da je moguće da će upasti u zastaru svi ovi slučajevi seksualnog uznemiravanja o kojima smo slušali posljednjih tjedana i mjeseci. I isto tako, ono što je potpuno jasno je da ništa vas ne priječi da sada usvojite ovu izmjenu, a da nakon toga usvojite druge predstojeće izmjene na kojima radna skupina radi. Dakle, apeliramo na vas, nemojte okretati leđa žrtvama. Posebno ne onima koje su žrtve sad i kojima će proteći rokovi i koji će upravo zbog vas i zbog vašeg glasanja danas biti u nemogućnosti da procesuiraju seksualno uznemiravanje. Stanka je odobrena. Četvrta na redu, poštovana kolegica Marija Selak Raspudić, izvolite. Kolegice i kolege saborski zastupnici, neću lagati i neću moralizirati. Ovo je politička utrka. Ovo je prije svega politička bitka. I sve što svi oni koji su ovdje rade je pokušavaju steći političke bodove, pogotovo sada u jeku predizborne kampanje uoči lokalnih izbora. I da, SDP želi političke bodove za sebe. Ja vjerojatno kao predsjednica Odbora za ravnopravnost spolova želim političke bodove za sebe. A vi na ovome želite politički profitirati kao nositelji širih izmjena Kaznenog zakona koje će dovesti do boljeg položaja žrtve. No bez obzira što je ovo sve politička utrka, to ipak ne znači da ne postoji istina i laž, da ne postoji ispravno i neispravno. I toga ste i vi jako dobro svjesni. A istina je jednostavna. Bolje je prije nego poslije. Za žrtve je bolje da se ovo donese prije nego poslije. Za društvo je bolja poruka i snažnija poruka sada u jeku svih ovih afera oko spolnog uznemiravanja da se to donese prije nego poslije. I mi to znamo i vi to znate. Da, možda će SDP politički profitirati. Nema veze. Sjetili su se prvi. Za žrtve je bolje prije nego poslije. Kolegice i kolege iz reda HDZ-a, znam da vam je neugodno. Neugodno vam je jer se slažete s ovim prijedlogom. Hannah Arendt davno je skovala jedan termin, banalnost i zla, govoreći o zločinima za vrijeme Drugog svjetskog rata. Taj termin je zločinca modernog doba opisao ne kao pokvarenjaka i izvitoperenu ličnost, nego kao onoga tko slijepo provodi naredbe, odbijajući se susresti sa sobom u unutarnjem dijalogu. Ne sudjelujte u banalnosti zla, prihvatite ovaj prijedlog Hvala zakona. Hvala vam lijepa, kolegica, i bit će stanka naravno odobrena, kolegica Ružica Vukovac, izvolite. Zahvaljujem predsjedavajući. Poštovane kolegice i kolege zastupnici, u ime kluba Domovinskog pokreta također tražim stanku kako bi još jednom istaknuli važnost inicijative za izmjenu Kaznenog zakona. Dakle, u ovom slučaju ruke vladajućih presudit će o tome hoćemo li stati u obranu zlostavljača ili ćemo dati podršku žrtvi. U ovom slučaju žrtve su najčešće mlade osobe, dakle govorimo prije svega o djevojkama, ali i o mladićima i o ženama. Naša je dužnost i naša obaveza stati uz njih i dati im jasnu i nedvojbenu podršku da nisu sami. Stoga vladajući, ne okrećite leđa žrtvi. Zahvaljujem.